Na stadionu Marijan Šutomar obračunale su se dvije ekipe središnjeg dijela tablice, Kroacija i Arun. Zmijavčani su izgubili bodove u posljednjim sekundama u prošlome kolu i sada su kod kuće tražili osvetu za visoki poraz od Jaruna na početku sezone. Domaći su zaprijetili već u prvoj minuti. Burčulja lijepo pogodio izvan 16 metara, Savatović je poletio zrakom, ali nije mogao ništa. Međutim, Kosta je spasila vratnica. U četvrtoj minuti sretna je i Kroacija. Jarunska svijeća je brzo prosjeđena naprijed. Budelj je bio savladan, ali je lopta tik pred gol linijom zapala u zmijavačkom blatu. Crveni su blizu zgoditku i u devetoj minuti. Krenula je udarcem iz kuta. Lopta je aterirala na glavu Gudelja, ali Tomislava, koji je pokušao proslijediti u suprotnu stranu, ali otišlo pored gola. Od 26. minute Kroacija ima prednost. Započelo je slobodnim udarcem. Centriraju u kazneni prostor Tomislav Krizmanić. Savatović je bio na lopti, ali mu je ispala iz ruku. Spreman je zato bio Luka Radić, koji je nekoliko minuta prije zamijenio ozlijeđenog Gudelja, zabivši za 1-0. Do kraja poluvremena Kroacija je bila blizu još u 40. minuti. Jedan ubačaj je završio kao udarac prema golu, ali uspio ga je otkloniti gostujući golman. Kolo sreće u okolo vrteći se ne pristaje. Blatna crna rupa koja je spasila Kroaciju u prvom poluvremenu sada je progutala Krizmanićev atraktivan pokušaj u 53. minuti. Vratnica nije prijateljica Zagrepčana. Jarun je u istoj minuti imao akciju po lijevoj strani. Nakon ubačaja u sredinu uslijedila je gužva. Blizu je bio Tadić, ali pogotka nije bilo. Razrovani teren donio me u 59. minuti još materijala za šaljivi kućni video. Kroacija izbacila obranu Jaruna iz stroja. Sladan je i Savatović, ali kroz živo blato ne ide. Crveni i dalje napadaju. U 63. minuti kratko nabačeno na volej Radiću, koje je solidno pogodio, ali točno tamo gdje se nalazio i Savatović. Do kraja utakmice ćemo izdvojiti još i 83. minutu. Bio je to posljednji pokušaj gostiju da se doma vrate s bodom. Pucao je Domačić, ali domaća jedinica odbila je to u korner. Nedostatku travnjaka usprkos, Kroacija i Jarun su odigrali jako dobrih 90 minuta. Vidjeli smo nadprosječan broj prilika s obzirom na uvjete. Rezultat je mogao biti i drugačiji, premda je Kroacija bila malo konkretnija, ali su tri boda ipak ostala u Imotskoj krajini.